I evo nas u još jednom videu. Kažu da se najbolji razgovori vode za stolom, a najljepše uspomene stvaraju u kuhinji. Kuhanje nije samo priprema hrane, ona je umjetnost, strpljenje, način da svoje obitelji ljudima koje voliš bez jedne riječi pokažeš ljubav. Zato tata i kuha radi svoje obitelji. Dobra hrana nikad ne nastaje slučajno, a da li ste još vidjeli da je neko iskombinirao talijansku focacciu sa mazalicama? Naravno da ne. I naravno da ja nisam ovdje najbolji kuhar na svijetu, ali kombiniram nešto za svoju obitelj i vjerujte mi, nakon ovih mazalica, kćerkice su me tražile i još. Zato danas tata neće samo pripremati još jedno jelo. Zajedno stvaram trenutak, uspomenu i priču za svoju obitelj koja počinje u kuhinji, a završava za stolom s ljudima koje volimo. A možda i kod vas. Zato dobrodošli, pripremite sastojke, otvorite srca, krenimo zajedno raditi ove posebne mazalice. I slobodno poduprite ovaj kanal sa besplatnim lajkom, besplatnim subscribe-om. 650, 650, evo. To je to što mi treba, sada vidim samo ove neke male grudice, ali one nam neće smetati, evo već su se raspale, tako da to će biti dobro. Idemo pripremiti ostatak, zatim ćemo je tarat, znači izjednačiti i ovdje sad ide unutra led. Znači unutra ide led, sad malo. Evo ga, zašto led? Pa zato što želim da mi voda ostane jako hladna. Ovdje imam 72 grama, znači sa ledom. Idemo sad do 455 grama. Želim da mi voda bude hladna, inače neću uspjeti dobiti tako hladnu. Evo ga, 454, znači meni treba 455 da bi došao na 70% hidratacije. I sada ću pripremiti ostatak, pa ću vam reći šta sam pripremio prije nego što krenemo miksat, a ovu vodu ćemo pustiti da se rashladi. 5 grama suhog kvasca, ljudi, 5 grama suhog kvasca, to je ekvivalent 15 grama svježega kvasca. Znači ovaj suhi kvasac je bitno da ga, iako ga ne treba aktivirati, ja ga uvijek malo pomiješam sa vodom, malo ga aktiviram. Evo, ovdje sam lagano pomiješao, znači kvasac suhi. Iz ove vode sam stavio u čašu jedno 10%, znači 90% vode ide odmah unutra, a sa 10% sam promiješao ovaj suhi kvasac, tako da nemam nikakvih problema. I sada ću početi lagano dodavati ovu vodu. El fantastico. Za sada ne dodajem još ništa, znači prima vodu savršeno. Iznenađujuće dobro. Iznenađujuće dobro se nosi s ovom količinom vode. Ok. On sada ide, ovako tijesto sada ide u hladnjak na pola sata. Ono što je prednost tijesta koje odmara u hladnjaku jest da se još uhladilo na ovoj temperaturi ludoj. Hop. Ok. Sad ga vraćamo nazad. Miješalicu sam oprao da nema nikakvih ostataka. I krećemo ga sad miješati na visokoj temperaturi, ali prije nego što ga još kako treba krene miješati, nećete vjerovati, jer još ću ga malo hidrirati. 2 do 3 kocke leda. Tako, znači sad sam ubacio još koju kocku leda, kako se tijesto ne bi previše ugrijalo. Znači popeli smo se tu na nekih otprilike 75% hidratacije. I sada idemo sa dodavanjem kvasca, lagano. Hop, prva doza. I onda dodajemo gas, ljudi, onda dodajemo gas. Tako. Mi se onda vidimo i tijesto pegla na 80% moguće brzine. Imamo temperaturu od 17 stupnjeva, još uvijek smo u odličnom rasponu. Što se temperature tiče, pogledajte kako se tijesto krenulo ponovno dalje razvijati, ali ne zaboravimo, čeka nas još jedan šus kada preuzme ovu vodu. Na 5 minuta smo negdje
miješanja tijesta. Temperatura nam je 17 stupnjeva. Evo. Sad ćemo dodati sol kako bi pojačali gluten. 20 grama soli. Fine morske soli. Dodajemo 20 grama ili 20 ml maslinovog ulja, tako da se vidimo. U vremenu cure su odlučile doručkovati na balkonu. Evo njihov mali doručak. Dok tata radi fukače za mazalice. Led idemo sa maslinovim uljem. 20 grama maslinovog ulja. Radimo brutalnu stvar, ljudi. Brutalnu stvar. Do 22 imamo fore. Iznad toga ne bi trebalo ići, ali može se iznad toga. No iznad toga nećemo kako bismo sačuvali naš gluten. Pogledajte kako tijesto izgleda. Ovo je stvarno prekrasno. Tu smo 22 stupnja, odnosno tu smo i prekidamo. Znači moramo ga izvaditi lijepo. Pogledajte kako se razvlači. Sa takvim tijestom su nam potrebne, znači, vlažne ruke. Samo smočite ruke malo ispod vode. Ispod vode smočite ruke. Tijesto dolje, hop. Pustite i pogledajte ovo. Vadimo ga van. Znači ono što je meni zapravo lakše jest da ga iskipam van. I to tijesto sad treba lijepo isprebacivati. Znači lagano ga poći ispod njega i lagano ga kreniti prebacivati koliko god je moguće i koliko god se teško činjelo. Znači pogledajte, ovo je ludnica. Prebacivamo s ove strane. I jednom s ove strane. Malo je pokvasite. I onda idete sa konstantnim tijestom kojeg malo ovako uspijete isprebacivati, ali ga uspijete cijelog i pokupiti, kao što vidite. Znači samo malo treba voditi. I to je to. I ovako ćemo ga sada isprebacivati. Evo ga. Tijesto izgleda strava. I radimo sljedeće. Pokrićemo ga i ide pola sata na sobnu temperaturu i onda opet ponavljamo postupak. Vidimo se. Treba da krene, sad je postalo to sve puno lakše. Nakon pola sata ga opet prebacujemo i kao što sam rekao, samo špatulom lijepo pokupimo ovo sve sa strane i stavljamo ga idućih pola sata na odmaranje. I ljudi, ovo što se tiče mesa za mazalice, vi znate da tata kupuje svoje meso, nareže ga u komade, posoli, stavi u hladnjak 24 sata, sam melje, i to ste vidjeli već kod mene 100 puta, ćevapima, pljeskavicama, gurmanskim pljeskavicama, miješano meso, tako da ovaj dio ću direktno preskočiti, a vi ga začinite po svojoj volji. Ja stavim pomalo svega. No, naravno tu je poklopljena, ali nije to ništa. Pogledajte ovo. Pogledajte ovo. Tek da vidite, pogledajte kako se digla. Pogledajte mjehuriće gore. Vidio. Ljudi, znate kako ovo miriše? A znate da je fermentiralo preko noći? Ona bi bila, znači, još deblja od ovoga. Pogledajte koliko je debela, znači ima 5 cm, negdje 6. Fermentacija napravila svoje. Izgleda fantastično. Znači sad nam treba ovdje puno maslinovog ulja. I samo maslinovo ulje. Evo, počela se ovdje odljepljivati i nadam se da će to ići. Pogledajte koja fermentacija. Ovo si ne možete pretpostaviti kako ovo dobro izgleda i kako ovo dobro miriše. Tako. I sad je samo tapkamo, ljudi. Moramo je raširiti. Ovako, moramo je raširiti. Tako. I sad je moramo dobro utapkati. Samo je ovako dobro utapkati. Ništa više, ništa manje. Evo, sada dodajemo sljedeće. Idemo s ovim sherry rajčicama. Njih isto možemo staviti lijepo unutra. Stavim mrvicu oregana.
i stavimo mrvicu ovog bazilikuma. Još malo maslinovog opala preko. Znači moramo ga lijepo ovako nasuti. Morsku sol. Aha. Sad ću vam pokazati. Na ovom dijelu se malo zalijepila pa je pukla, ali pogledajte kako je ovo brutalno. Znači na ovo tu će ići naše mazalice. Znači izgleda fantastično od ispod, nije prepečeno, taman onoliko zapečeno koliko treba. Gledajte ovdje. Kako je to mekano. Ove fokače na kojima ćemo raditi mazalice. Pogledajte ovo. Perfekcija. Znači šmekaju brutalno. Ovu tu sam sačuvao još eventualno za mamu ako bude htjela druga mazalica. Na tatinoj fokači. Isto ide unutra. Pogledajte ljudi, tatine mazalice se peku sad i bočno, kako brutalno izgleda ova fokača. Mazalice, znači izgledaju savršeno, pogledajte fokaču. Znači kruh kako je još nabubrio. Tu sad ide naravno gore bi išao luk i kajmak. Ok ljudi, ovo vam je tatina mazalica, pogledajte ovo na fokači. Znači raspada se koliko je lijepo. Samo luk, samo mazalica. Domaća fokača. Pogledajte kako lijepo izgleda. Pogledajte ovo.